Slušajte starije, ali sami donosite odluke. Znači, uh, nemojte raditi nešto zato što vam je neko rekao da to napravite bez obzira koliko je taj neko dobar. Znači, morate slušati sebe. Ja da sam u životu slušao više sebe i nekakav svoj gac poduzetnički i ono, išao za tim, mislim da bi neke stvari napravio bolje. Tako da, slušati je dobro, ali na kraju donosite morate doniti sami odluku. Zbrojite sve to skupa i ona morate sami doniti odluku. I druga stvar što je, što bi reka je da najgore od svega što možete napraviti je ne doniti nikakvu odluku. Znači to je ono nečinjenje je najveća, najveća, pogreška. Čeka da nešto istitra to je ono, to je smrt. Znači, ono, ja dnevno donosim, ne znam, ono, 50 odluka ili 20 ili 10, nebitno, uopće. Ali najgora, šta, najgora stvar što mogu napraviti je da ne donese neku odluku i odgodinje za sutra. Tako nešto. Nema odgađanja. Ono, to poduzete što to ne trpi. I krenite šta prije. To vam je moj sajt Šta prije krenete, to ćete ono napraviti. Ranije greške i kasnije će vam biti onda lakše. Ono, to je to. Ja sam krenio kasno. Ja sam krenio sa 30. Sad imam 50. Ovaj, I da sam krenio prije imao bi više lufta u, u, u ovom drugom dijelu. To je to.